Osmijum je po količini najređi, a po vrednosti najvredniji plemeniti metal, izuzetne čistoće i najveće izdržljivosti od svih plemenitih metala. U svom kristalizovanom obliku trenutno je najvredniji na planeti i oko 30 puta je skuplji od zlata. Osmijum je u Srbiju stigao pre 2 godine, na svetskom tržištu je već 9 godina, a njegova prodaja u Evropi skočila je čak 500%. Poslednjih godina sve više ljudi shvata da novac gubi vrednost i da ga treba čuvati u plemenitim metalima, a ne u papiru. Ovog jutra razgovaram sa gospođom Scarlett Klaus, zamenikom direktora Nemačkog instituta za osmijum i vlasnicom Osleri, prve međunarodne kompanije koja se fokusirala na nakit sa osmijumom, i Natašom Vuković, marketing i prodajnim menadžerom kompanije Insignitus Gold, srpskim partnerom instituta Osmijum. Dobro jutro i dobro nam došle. Zdravo. Hvala na lepom pozdravu. Gospođo Klaus, objasnite nam pre svega šta je to osmijum? Naravno, osmijum je dragoceni metal, dakle postoji tu i zlato i srebro, platina, paladijum, rodijum, iridijum i osmijum. To su dragi metali. Ako do sad niste čuli za osmijum, ne brinite, mnogi ljudi nisu čuli. On može da se kristališe tek od skoro, a u svom sirovom obliku nema nikakvu industrijsku primjenu i uz to je i vrlo redak, ali mi danas ovdje govorimo o kristalizovanoj verziji osmijuma. Kažu da je toliko redak da kada bi se iskopao oko 1 kubni metar na planeti Zemlji, dakle, sav osmijum bi mogao da stane evo pod ovaj sto. Da li je zbog toga toliko vredan, zato što ga ima malo? Jeste, tačno tako. Postoji samo 1 kubni metar osmijuma koji može da se iskopa i to je jedan od razloga zbog kojih je toliko vredan, jer je to najređi neradioaktivni element na Zemlji. Međutim, glavni porast u vrednosti dolazi od ovog procesa kristalizacije. Sirov materijal nije toliko vredan, ali kristalizovani oblik jeste skup, jer je prelep i koristi se u luksuznoj industriji za nakite i ne može da se falsifikuje. Da, a zašto ne može da se falsifikuje? Zbog 2 razloga zapravo. Prvi je to što ima najveću gustinu od svih materijala, što znači da u njega ne može da se stavi jezgro manje vrednog materijala i da se njime obloži, kao što mogu zlatne pločice koje se često falsifikuju od tungstana koji ima istu, volframa koji ima istu gustinu, i svaki komad je 100% jedinstven. To možete da vidite ovdje koje smo doneli, i svaki komad osmijuma ima jedinstvenu oznaku. To se radi u Nemačkom institutu za osmijum s kojim ja sarađujem. Dakle, svaki komad, koliko god da je mali, unosi se u bazu podataka, skenira se njegova površina, a ona je poput otiska prsta i svaki komad osmijuma može da se prepozna i identifikuje i zato ne može da se falsifikuje. Da, a koja je svrha međunarodne baze podataka o osmijumu? Ona je osnovana pre nekoliko godina zajedno sa carinskim vlastima širom sveta i cilj je bio da se osmijum može trgovati, jer taj kristalizovani oblik koji se unosi u bazu podataka sa šiframa i kodovima, njime može da se trguje širom sveta, da se uvodi na međunarodna tržišta i svaki komad je zabeležen i zato nema, sprečene su prevare na tržištu. Da, veoma interesantno. Evo, Nataša, vi ste praktično osmijum doveli u Srbiju. I osmijum će biti jedna od tema ovogodišnjeg biznis foruma na Kopaoniku, je li tako? Tako je. Izuzetno nam je drago da naš partner, Nemački institut za osmijum, će gostovati na Kopaonik biznis forumu i u okviru koga će gospođica Scarlett Klaus govoriti o osmijumu, o njegovim karakteristikama i zašto je on zaista tako specifičan i poseban i zašto je zaista tako fascinantan i najviše interesantan je upravo to što se ne može falsifikovati. Tako da u okviru Kopaonik biznis foruma gospođa Scarlett će držati prezentaciju utorak, znači u 14 časova u Forum hali, u Grand hotelu, tako da pozivamo sve zainteresovani učesnike da dođu i da saznaju nešto više o ovom zaista fascinantnom i veoma interesantnom plemenitom metalu. Osim što je nakit veoma lep, rekli smo da je zaista fascinantno to koliko je osmijum redak. Da li nam možete reći koliko, evo, jedan od ovih lepotana iz kutije košta? Recimo ovaj najveći koji privlači našu pažnju. I na svima privlači najviše pažnje, definitivno. Pa recimo, njegova cena, današnja cena, iznosi negde oko 3.800.000 dinara plus PDV. 3.800.000. Tako je, znači on ima 17 grama, tako da izuzetno je. To znači da će sutra biti i skuplji. Vrlo moguće. Da. Scarlett, da li verujete da će osmijum da potpuno nadmaši zlato? Ne znam da li može potpuno da nadmaši zlato jer ga naprosto nema dovoljno. Zlata ima mnogo više, dok kod osmijuma možemo da iskopamo samo taj jedan kubni metar. To je zbog njegove gustine. Međutim, to je mnogo manje tržište. Kad je reč o osmijumu, zlato je u opticaju stotinama godina, ima razvijeno tržište, ali mislim da osmijum može da bude zanimljiv dodatak portfoliju plemenitih metala ili za ljude koje zanima ulaganje u fizičku imovinu i može da bude zanimljiv dodatak, ali zapravo ne mislim da će nadmašiti potpuno zlato. Međutim, neke države čak razmatraju da ga uključe u svoje nacionalne rezerve jer ne može da se falsifikuje i može bude dodatak zlatnim rezervama. Da, veoma interesantno. A koliko košta gram osmijuma u ovom trenutku? Dakle, negdje oko 1.850 evra po gramu. Nisam baš prosto sigurna koliko to iznosi u vašoj valuti, ali mislim da gledalci mogu to lako da izračunaju. I koliko se povećala njegova vrednost u prethodnom periodu, recimo u posljednjih nekoliko godina? Znatno. Od 2018. se više nego udvostručila, dakle odlično se ponašao u proteklih nekoliko godina i očekujemo da će se ovaj trend i nastaviti u budućnosti. Da, kad govorimo već o budućnosti, šta možete da nam kažete, kakva budućnost čeka osmijum u industriji, recimo, luksuza, u industriji nakita? Mislim da ćemo sve više vidjeti osmijum u ovoj industriji u budućnosti jer sada se koristi za izradu nakita i veliki brendovi su se priključili ovom trendu. Ili se nadan Tiffany, dakle skupi brendovi koji se bave izradom satova. Napravljene su i prve slušalice od osmijuma od strane jedne nemačke firme. Dakle, osmijum se koristi i u Austriji. 500 komadića osmijuma je korišćeno za izradu i vidimo sve veću primjenu na tržištu za luksuzne komade i nakiti. Pošto je tako lep i jedinstven, mislim da će imati široku primjenu u budućnosti. A da li možete da nam objasnite u nekoliko reči termin veliki osmijumski prasak? Da li je to vezano za proizvodnju nakita, za cene ili za neke planove u budućnosti? The Osleri brand? Osmium Big Bang. Dakle, to je neki scenarij koji je tako, da kažem, nazvan od strane Amerikanaca, jer u onom trenutku kad sav osmium bude kristalizovan, on će zapravo preći u tržište nakita jer osmijum ne može da se reciklira, ne može da se pretopi u druge oblike kao što to može da se uradi sa zlatom jer bi izgubio svoju kristalizovanu strukturu i vrednost. Dakle, kad uđe jednom na tržište nakita, tamo će i ostati, što znači, dakle, ako sav osmijum, koga inače nema mnogo, bude kristalizovan i ako uđe na tržište nakita, dakle, ta kristalizovana količina će se svakog dana smanjivati i u nekom trenutku će industrija luksuza i nakita moći da kupuje samo od ljudi koji su ulagali u fizičku imovinu ranije, na primjer sada, i hipotetički taj scenario se zove veliki prasak osmijuma. I kako u ovom trenutku izgleda vaša međunarodna saradnja? Koliko su zainteresovani ljudi širom sveta da se upoznaju sa osmijumom i da trguju njime, odnosno da prosto se upoznaju sa svim karakteristikama osmijuma? Naravno, ja sarađujem sa Institutom za osmijum i poslovnim zajednicama već nekoliko godina i videli smo širenje u 40 zemalja i više. Veliko zanimanje dolazi iz Arapskih Emirata, sada idemo i u Brazil. Ja ću lično, eto, u naredne 3 nedelje obići 8 zemalja i govoriti na različitim forumima, tako da svakako postoji sve veće zanimanje za osmijum i brendovi sa kojima razgovaramo. koji proizvode luksuzne linije koje će sadržati osmijum. Dakle, vidim veliko zanimanje u ovom smislu, ali kao što sam rekla i kao ulaganje u fizičku imovinu, jer ulagači, dakle privatni ulagači, institucije koje žele da ulažu, a čak i države. Da. Koliko je osmijum težak za obradu i za izradu nakita? Zapravo uopšte nije teško. Ako ste juvelir koji zna kako da ugrađuje dragulje, može da radi sa osmijumom. Ja lično nisam draguljar, ali rekli su mi da se ponaša kao da kažemo neki krhki dragi kamen. Postoje dve ili tri stvari na koje treba obratiti pažnju prilikom rada sa osmijumom, ali osim toga svi draguljari koji rade inače sa nakitom mogu da rade i sa kristalizovanim osmijumom. Da li to znači da je svaki nakit, odnosno deo nakita, poseban i unikatan? Naravno, da. Znači, svaki komad osmijuma je 100% jedinstven, može da se identifikuje, da se prepozna. Mi vidimo povećano zanimanje za nakit, naročito kad je riječ o vereničkom prstenju, burmama, jer može da se, da kažemo, sačuva ta ljubav u tom jednom jedinstvenom komadu nakita, naročito sada kada tržište dijamanata doživljava potrese, jer ljudi još nisu odlučili šta da rade sa veštačkim dijamantima. Dakle, dolazi do sve većeg interesovanja za osmijum jer podsjeća na površinu dijamanta koja se zove pave, ali je jedinstveniji, ređi i lepše svetluca. Da. Mnogo hvala na razgovoru i mnogo sreće vam želimo u budućem radu. Hvala puno i vama. Thank you so much. Goodbye. Ostanite uz RTS, brzo se vraćamo.